Poštovani kolege, danas imamo hrane svake vrste, ali jako skupa. A skupa je zato što imamo najviše ekološke standarde u svijetu. Međutim, te iste standarde ne tražimo za hranu koju uvozimo iz trećih zemalja, pa mnogi naši građani na koncu jedu tu jeftinu i nezdravu hranu iz trećih država, zato jer se jednostavno ne mogu priuštiti domaću koja je skupa, a usput ta nelojalna konkurencija ugrožava europsku poljoprivrednu proizvodnju. I još jedna važna stvar, poljoprivrednici su uvijek bili tvrd orah za političare, primjerice u bivšoj Jugoslaviji. Seljaci su komunistima predstavljali prijetnju jer su bili neovisni, mogli su jednostavno proizvoditi hranu za sebe i svoju obitelj. A danas su poljoprivrednici ovisni o poticajima, pa samim time i o političarima i o njihovim nerealnim ideologijama kao što je danas zelena religija. Dakle, ako želimo sigurnost hrane, moramo smanjiti utjecaj političara, pomoći poljoprivrednicima da budu tržišno profitabilni i napraviti realan okvir za ekološku proizvodnju. Thank you.